Uz pisanice i pjesmu na Stradunu proslavljen najveći kršćanski blagdan. Optimistične brojke u predsezoni. Jedan od najboljih nogometaša svijeta Uskrs proveo u gradu. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Kako je protekao Uskrs u gradu, donosimo vam u temi dana. A evo ukratko i na početku vijesti. Pengaziju se jaja sa pčelinim voskom, kuhaju kasnije u vrelo kipućoj masi. Tradicionalno je da budu ekološki zdrava za konzumiranja, pa se ne uzimaju kemijske boje, nego tradicionalno iz našega vrta. Dubrovački biskup Mate Uzinić predvodio je svečano misno slavlje u katedrali. U svojoj propovjedi govorio je o povijesti kršćanstva i značaju Uskrsa. Brojni Dubrovčani Uskrs su započeli odlaskom na svetu misu, a središnje pontifikalno euharistijsko slavlje u katedrali predvodio je biskup Mate Uzinić. Tijekom svoje propovjedi biskup je govorio o povijesti kršćanstva i značaju Uskrsa, te o današnjem vremenu i obilježavanju Isusova uskrsnuća. Biskup je govorio i o podjeli među kršćanima. Naveo je probleme koji muče crkvu, kao što su pedofilija i netransparentno poslovanje. Istaknuo je kako je potrebno imati više poniznosti, no unatoč ovim teškim temama Uskrs je vrijeme kada prevladavaju pozitivne emocije. Provjerili smo što Dubrovčanima znači Uskrs i kako su ga proveli. Praznik kad je Isus uskrsnuo, kad nam je podario jedan novi život, kad se veselimo novom životu, proljeću i svemu lijepo što nam u životu predstoji, bez velike komercijalne vrijednosti, što je nažalost u zadnje vrijeme jako poraslo. I recite mi, kako ćete provesti Uskrs? Ja sam sa gostima tu u jedan dio grupe iz Karlsruhe, iz Njemačke, i svi smo bili tu na misi i bili smo očarani misom i govorom biskupa i načeo jako lijepe teme koje predstoje našem društvu. U krugu obitelji, tako je najljepše. Evo ove godine tu će biti moja sestra koja je došla iz Australije, tako da smo svi na okupu. I je li imate nekakav posebnu tradiciju, običaj? Pa ništa, držimo se onoga standardnoga, dakle da idemo u crkvu, nosimo blagoslov i zato ga, dakle, slikamo se u grodu i doma na ručak. Pa mislim koji svi u krugu obitelji, meni su tu u Dubrovniku roditelji, tako da ću biti s njima i uz misu i sve ono što dolazi zapravo cijeli ovaj tjedan. Danas je baš nekako poseban dan, evo. I kako vam se čini atmosfera na Stradunu? Pa jako je lijepo, mislim Uskrs je uvijek u gradu poseban i posebno svečan. Ove godine je malo kasnije pa je već i puno gostiju, ali mislim da je ono što je važno je što ljudi nose u srcu, što nose u svojim kućama i to je ono što stvarno obilježava Uskrs za svih nas. Pa mislim da me supruga neće iznenaditi, da će biti ono što ja najviše volim, a to je mlada janjetina sa bižima. Pa ja bi uživo da je svaki dan ovako, a danas posebno, mislim, lijepo vidjeti puno mlade čeljadi. Ima dosta i stranaca, što je normalno za Uskrs, jer je ove godine Uskrs kasno. U svakom slučaju, najbolje od svega, lijepo vrijeme. Što imate u korpi da nam objasnite što je? Imam jaja, pincu, čokoladna jaja i evo, to je ono nešto što je tradicija i to evo održavamo. Nakon euharistijskog slavlja Dubrovčani su mogli uživati u blagoslovljenoj hrani, a ostatak dana proveli su u krugu svojih najmilijih. Kakve su brojke kada je riječ o broju turista koji su proteklog vikenda posjetili Dubrovnik, zna Robert Žarak. Protekli vikend bio je važan kada riječ je o broju turista koji su pristigli u grad. Uskrs je privukao mnoge goste koji su ovu predsezonu učinili vrlo uspješnom. Evo, u Dubrovniku zaista je još jedan rekordan u nizu Uskrs. Imali smo čak 13.500 turista i to je podatak od subote, dakle dan prije Uskrsa. Za sam Uskrs ćemo vjerojatno imati i još veća povećanje. Tih 13.500 turista je 51% više nego što smo imali prošle godine u isto doba. Dakle, u Dubrovniku jesmo počeli odlično sa predsezonom i već od 1.4. od onog početka ljetnog reda letenja bilježimo izvrsne turističke rezultate.
Dakle, u kumulativu smo do sad zabilježili 180 tisuća gostiju, što je 53% više. Ostvarili su preko 380 tisuća noćenja, 15% više. Dakle, dobra, odličan početak turističke godine u Dubrovniku. Vjerujemo da ćemo tako i nastaviti. Već tradicionalno najbrojniji gosti dolaze iz Velike Britanije, a provjerili smo u kojim smo još državama popularni. Što se tiče najbrojnijih tržišta sad u ovom dijelu oko Uskrsa, najbrojniji su bili Britanci, zatim Nijemci, Amerikanci, Francuzi, onda Španjolci, Izrael, dakle sva ona tržišta koja su nam uobičajeno tu u tijeku sezone i predsezone, sa velikim porastom Španjolaca koji su uvijek prisutni u velikom broju tijekom uskrsnih blagdana. Zanimalo nas je i koliko su ove optimistične brojke indikator uspješne sezone. Sva naša nastojanja i sva promocija je usmjerena u biti na produženje sezone. Nas upravo vesele ovi brojevi koji se ostvaruju u predsezoni, koji su odlični. U samom srcu sezone, srpnju i kolovozu, mi ne očekujemo veći porast od 2-3% i to za onaj prirodni porast kapaciteta u privatnom smještaju iz razloga što je Dubrovnik zaista već niz godina pun tijekom ljetne sezone. Turisti su već malo pomalo okupirali grad, a kako za sada izgleda, ova sezona nikoga neće razočarati. Dan planeta Zemlje, koji se već godinama obilježava na današnji dan, nisu zaboravili ni ekoomblići. Eko park u Mokošici ovih dana bit će centar događanja kada je riječ o obilježavanju ovogodišnjeg dana planeta Zemlje. Podsjetili smo se zašto i koliko dugo se već ovaj poseban datum obilježava. Danas je dan planeta Zemlje, njezin rođendan, koji se obilježava, počela obilježavati još 1970. godine na inicijativu senatora Guy Nelsona u Americi, kada se skupilo skoro 20 milijuna ljudi u Americi, protestiralo, skrenulo pažnju da se rapidno uništava zemlja i da se treba čuvati. 1992. godine Hrvatska je pristupila također ovoj inicijativi da se obilježava Međunarodni dan zemlje kako bi se ona očuvala. Preko 170 zemalja svijeta obilježava ovaj važni datum, pa time i naše ekološke udruge. Ekoomblići već 20 godina obilježavaju ovaj dan, a i ove godine pripremili su poseban program. Sutra ćemo mi u 10:30 sati imati jednu ekoakciju kada će djeca i mladi Mokošice saditi naše mediteransko raslinje ovdje u Kalistenik parku, u Mediteranskom vrtu i ekoparku gdje se sada nalazimo. To mediteransko raslinje smo dobili dobrotom dobrih ljudi koji su nam donirali te sadnice. One se nalaze u donjem dijelu ekoparka. I evo, sutra će uz ekoombliče djecu Mokošice u 10:30 sati doći i djeca dječjeg vrtića Sunce iz Mokošice. Sutra će se uz dan planeta Zemlje obilježiti još jedan važan datum. A isto tako ćemo sutra uz svjetski dan knjige i autorskih prava 23. travnja ćemo otvoriti dvije kućice za knjige i time pokazati našu ljubav i poštovanje prema knjizi, s obzirom da djeca od rođenja, kao što znamo, odmah se susreću i sa svojim slikovnicama. Te kućice za knjige smo mi bili već postavili prije dvije godine, međutim one su uništene od vandala, ali dobrotom dubrovačkih knjižnica. Mi smo ponovo evo tu postavili dvije kućice za knjige. Dan planeta Zemlje važan je datum jer ipak radi se o našem domu. A ovakve akcije podsjetnik su da nikada nije kasno početi razmišljati o očuvanju zemlje. Bojanje jaja za Uskrs tradicija je našega kraja. A što zapravo ta jaja simboliziraju, objasnio nam je Šime Zupčić. Bojanje i penganje jaja tradicionalne su pripreme za Uskrs. Postoje razni načini izrade pisanica, međutim što one zapravo simboliziraju? Ta simbolika je dosta bogata, dosta snažna. Znači,
Isus na veliki petak završao u velikom grobu i čini se da je to kraj. Dakle, smrt je pobjedila i nema dalje. A on treći dan uskrisava iz tog groba i zapravo nakon smrti rađa se život. Slično i u jaju. Dakle, kad vidimo to jaje, čini nam se kao to je to. Dakle, nema nikakvog života. To je isto. Dakle, neki kraj. A zapravo je neki novi početak. Kad onaj pili svojim kljunom probije tu ljusku jaja, zapravo iz nečeg što je na izgled bilo neživo, rađa se novi život. I to je ta simbolika da nakon smrti zapravo dolazi život, što se čini neobično, odnosno kontradiktorno. Mi smo naučili nakon zapravo života dolazi smrt. Ovdje se ta logika okreće. Nakon smrti dolazi život. Isus svojim uskrsnućem pobjeđuje smrt, a iz jaja se rađa novi život. Zupčić ističe kako to nema samo vjersko, nego i opće društveno značenje. Isusova pobjeda nad smrti pokazuje kako zlo nema konačnu riječ, već da uvijek pobjeđuju ljubav i dobro. I to je nešto što bismo trebali iz tog uskrsa, iz te poruke zapravo uskrsa naučiti, ali ne samo doživjeti kao netko drugi će nam donijeti dobro, netko drugi će nam donijeti život, netko drugi će nam donijeti ljubav, nego smo mi koji se nazivamo kršćanima, koji slavimo Uskrs, koji pengamo jaja, trebali sebi posvijestiti da smo mi ti koji u ovaj svijet trebamo unositi dobro, ljubav i život po primjeru Isusa Krista koji je pobjedio smrt, ili ukoliko ćemo se vratiti opet na tu simboliku penganja jaja, kao što taj mali pilić iz nečega što je na izgled mrtvo, što je zapravo doživjelo svoj kraj, nekako rađa se, dakle nastaje novi život, tako i mi kršćani bismo trebali u ovaj svijet donositi ljubav, dobrotu i sve ono pozitivno i vrijedno. Upravo te vrijednosti vjernici su pozvani živjeti cijele godine, a najveći kršćanski blagdan ih na to svake godine podsjeća. Dubrovnik je već navikao na poznate goste, no ovih dana mnoge je ipak iznenadio dolazak vjerojatno najpoznatijeg nogometaša svijeta Cristiana Ronalda. Portugalskom nogometašu društvo tijekom kratkog odmora u Hrvatskoj pravi njegova djevojka Georgina Rodriguez. Slavni par smjestio se u Vili Šeherezada, uživali su uskršnjem ručku na otoku Lopudu u Konobi Dubrovnik, te su nakon ručka i šetnje otišli odmoriti, a navečer su se zaputili u poznati dubrovački restoran 360. Novinari prate Ronaldov svaki korak, a slavni nogometaš slikao se s nekoliko obožavatelja, među kojima su i neka poznatija imena Dubrovnika. Kako doznajemo, Ronaldo u gradu ostaje do utorka, te se ovih dana pridružio dugom nizu poznatih sportaša koji su tijekom godina odabrali upravo Dubrovnik kao destinaciju za svoj odmor. U bivšim prostorima Tupa, tvornice koja je u doba socijalizma bila ključna za dubrovačko gospodarstvo, otvoren je muzej crvene povijesti. Kako je izgledao život za vrijeme Jugoslavije, odlučio prikazati mladi tim koji je skupio materijale diljem Hrvatske i otvorio muzej koji će posjetiteljima omogućiti povratak u prošlost. Na taj pothvat navelo ih je više razloga. Većina nas koji smo se priključili jednim drugima htjeli smo raditi sami za sebe, vam reći, biti sami svoji gazde, ali raditi nešto što nas zanima. Sve nas je povezivo neki, vam reći, krug kulture, dolazimo iz tih nekih različitih smjerova i onda smo jednostavno počeli nabacivati ideje kako bi to mogli izgledati i evo, na kraju je to rezultiralo s ovim. Na ulasku u muzej dočekuje stari Jugo, a put kroz muzej podijeljen je u više tema. Jedna od njih su povijest Jugoslavije. Kako izgledao jedan tipični stan u 70-ima, potpisi najvećih sportaša tadašnjice, gramofonske ploče koje se mogu poslušati, a sve to vodi ka interaktivnosti. Istraživali smo, neću reći novije trendove jer mi u Hrvatskoj uvijek malo kaskamo za drugima, ali dakle trendovi su interakcije u muzejima već sigurno postoje za njih 10 godina. I mi smo se jednostavno istraživali smo muzej DDR-a u Njemačkoj i slične muzeje. I otkrili da ljudi posjećuju stvari gdje nisu pasivni posjetitelji, gdje su aktivni posjetitelji. I onda smo stoga dizajnirali muzej da bude interaktivan, imamo vlastitu aplikaciju koja se može skinuti, sadržaj proširene stvarnosti, tako da novo, ja mislim da će biti novo iskustvo za svakoga ko posjeti ovaj muzej. Uspjeli su prikupiti preko 900 eksponata. Njih 500 izloženih, a sve to donirano je od strane građana. Za brojnim predmetima i interakcijom koja život iz bivšeg režima prenosi objektivno, interesa, kažu, neće nedostajati. Trend zanimanja za socijalizam što se tiče stranaca je u sve većem porastu. Demokratski socijalizam je sve jači u Americi, mi dobivamo sve više američkih turista, tako da očekujemo neki
veliki interes sa te strane. Što se tiče naše strane, naših domaćih ljudi, vjerujemo da će jedni doći iz nostalgije, jedni iz zabrinutosti, a jedni iz znatiželjosti. Tako da, mislim da mnogo ljudi zanima što je to ovdje i nadamo se da će doći vidjeti, a ne donositi zaključke koje nisu provjereni. Muzej crvene povijesti svakog dana je otvoren od 9 do 22 sata, a put u povijest možete potražiti na svim društvenim mrežama ili čak postati dio tima i muzeju donirati svoju priču iz tog vremena. Kako je prošao Uskrs na Stradunu, u temi dana donosi Andreja Žarak. Turistička zajednica grada Dubrovnika organizirala je jutarnje druženje koje je uljepšao dan i starima i mladima. Ispred palače Sponze pronašao se stol pun pisanica koje su tradicionalno pengali iz udruge Dubrovački primorski svatovi. Radionica će biti na klasičan način kao i svake godine. Pengaziju se jaja sa pčelinim voskom, kuhaju kasnije u vrelo kipućoj masi. Tradicionalno je da budu ekološki zdrava za konzumiranja, pa se ne uzimaju kemijske boje, nego tradicionalno iz našega vrta. Pengana jaja su se prodavala, ali i dijelila posjetiteljima. Uveseljavala ih je i klapa kaše koja je zauzela pozornicu Svetoga Vlaha. U staroj gradskoj jezgri u nedjelju je bilo i domaćeg, ali i stranog svijeta, kojima je Uskrs u Dubrovniku uistinu bio doživljaj. We heard it from our hotel about that, but we didn't know what you do in here. Čuli smo u hotelu da se nešto radi, ali nismo znali kako to kod vas izgleda. Zato i jesmo tu. Zapravo došli smo poslušati koncert ovdje danas i nije niti slično kako je kod nas u Finskoj. Kod nas je zapravo petak dan Uskrsa, a kod vas je subota i nedjelja, bar mislim. Mi isto bojamo jaja, ali djeca imaju čokoladna jaja jedan tjedan prije Uskrsa. I like it, especially when I hear the folk songs and it's beautiful. Sviđa mi se, pogotovo kada možemo poslušati tradicionalne pjesme, to je prekrasno. Da, puno mi se sviđa. Vjerska tradicija je u redu, mi smo iz Europe, tako je svugdje. Više manje je jednako, kod nas u Njemačkoj manje nego kod vas, ali je u redu. Jedna od glavnih uskršnjih tradicija je i tucanje jajima, koje su se najviše obradovala djeca. Reci mi, gdje si našao ta jaja? Tamo. Tamo? Jel ti se sviđa je? Da. Ajde, možete nam pokazati kako se to radi. I što je sad? Ko je dobio, ko je izgubio? Moj brat je izgubio, izgleda da je moje jaje jako. Najmlađima je Zeko poslužio kao penjalica, a u okršaju jajima okušali smo se s Rafaelom. Na kojem stranu prvo moramo krenuti? Na ovaj špic. Na špic? Na glavu. Dobro. Hoćeš ti mene prvo ili? Vi mene. Ja te. Dobro, spreman? Da. Čekaj. Ajde. Tri, četiri. Moje puklo. Jel sad ti mene ili? Da, ja vam sad. Što da ja sad napravim? Pa eto, pojedite. Najviše sreće imali su najmlađi, ali i ostalima godio je sunčani produženi vikend uz dobru zabavu, obiteljsko druženje i delicije. S novim izmjenama zakona trgovačka društva osnivat će se putem aplikacije. Više u poslovnim minutama. Izmjenama i dopunama Zakona o trgovačkim društvima i Zakona o sudskom registru omogućava se osnivanje na daljinu dva najčešća oblika trgovačkih društava. S novim izmjenama olakšava se izlazak s tržišta društava kapitala, te su hrvatski pravni sustav prenose europske odredbe u pogledu poticanja dugoročnog sudjelovanja dioničara. Zakonom se smanjuje iznos temeljnog kapitala, koji je potrebno uplatiti prije osnivanja društva s ograničenom odgovornošću, sa 20.000 kuna na 5.000 kuna, a umjesto dosadašnja 3 člana jednostavno društvo će moći osnovati najviše 5 članova. Napušta se i obveza utvrđivanja predmeta poslovanja u društvenom ugovoru, čime se omogućuje jeftinija i brža doregistracija djelatnosti. Uspostavlja se elektronička komunikacija sa sudskim registrom, a briše se trgovac pojedinac kao posebna vrsta obrtnika. Uvodi se osnivanje društva s ograničenom odgovornošću i jednostavnog društva s ograničenom odgovornošću elektroničkim putem preko aplikacije e-osnivanje koja će biti povezana sa sustavom Start
Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Cilj koji se time želi postići je osnivanje trgovačkog društva bez sudjelovanja javnog bilježnika i s minimalnim troškovima, te unapređenje osnivanja društava kao prvog koraka u svijetu poduzetništva koje mora biti prilagođeno sadašnjem vremenu i novim komunikacijskim mogućnostima. Zbog neophodnih radova bez struje će sutra biti Duba Stonska od 9 do 17 sati. U slučaju lošeg vremena radovi se odgađaju. Povodom Svjetskog dana knjige i autorskih prava, Dubrovačke knjižnice organiziraju raznovrstan program Noći knjiga. Program započinje sutra u 16 sati u Narodnoj knjižnici Grad. Ovogodišnja je tema Omiljeni likovi i junaci iz svijeta knjige i stripa. Uskrsni koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra i mješovitog zbora Libertas pod ravnanje Viktora Lenerta i solisticu sopranisticu Kristinu Mariju Tomić održat će se sutra u 20.30 u Dubrovačkoj katedrali. Kantautorski koncert Zorana Predina u čitaonici Narodne knjižnice Grad uz predstavljanje druge prozne knjige Glavom kroz zid održat će se sutra također u 20.30. Utakmica Vaterpolske lige prvaka između Jug Croatia osiguranja i Jadrana iz Splita odigraće se sutra od 20.30 na bazenu u Gružu. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod zvonika. Danas je bilo djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Najviša dnevna temperatura iznosila je 19 celzijevih stupnjeva. Sutra će biti pretežno oblačno, mjestimice s kišom. Puhaće jako i olujno jugo koje će poslije podne malo slabjeti. Dnevne temperature između 14 i 19 celzijevih stupnjeva. Temperature zraka izmjerene danas. Mukošica, Gruž, Gorica i Gruda mjerili su 19 celzijevih stupnjeva. Župa Dubrovačka, Cavtat i Lapad 18. Vid je mjerio 21 stupanj. Metković i Ploče 20, Vela Luka, Korčula 18, Lastovo i Mljet 16 celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti nepovoljne, stoga se kod meteoropata i kroničnih bolesnika može javiti umor, manjak energije, razdražljivost i glavobolja. Preporuča se lagana prehrana i uzimanje dovoljno tekućine. Koncentracija peludi, čempresa i crkvine je i dalje visoka. Ukrajinci su jučer izabrali novog predsjednika. O kome je riječ donosimo u rubrici hashtag Libertas TV. Komičar Volodimir Zelenski je u drugom krugu ukrajinskih predsjedničkih izbora nadmoćno pobijedio predsjednika Petra Porošenka. Po rezultatima izlazne ankete Zelenski osvojio čak 73% glasova, a Porošenko samo 25. Porošenko je priznao poraz i čestitao protivniku. Zelenski je 41-godišnji komičar bez političkog iskustva, a s biračima je uglavnom komunicirao preko društvenih mreža. U predizbornoj kampanji neumorno je poručivao da će dokrajžiti korupciju, a što i radi kao predsjednik u televizijskom sitkomu političkoj satiri prigodnog imena Sluga naroda. U rijetkim intervjuima Zelenski uvjerava da će nastaviti s povezivanjem Ukrajine s Europskom unijom i NATO-om nakon održavanja referenduma o euroatlantskom putu, ali i mnogo aktivnije od Porošenka raditi na reintegraciji odmetnutih rusofonih područja na istoku zemlje i zaustavljanju rata. Zelenskom je policija u njegovom izbornom stožeru uručila sudski poziv zato što nakon izlaska s birališnog mjesta nije zaklonio prednju stranu glasačkog listića, a samo 10 sati prije otvaranja birališta Kijevski sud odbacio je zahtjev da se poništi njegova predsjednička kandidatura. Bilo je to sve u vijestima Libertas televizije. Doviđenja!